Imamo jedno prosto kolo sa dva odbojnika jednim izvorom. Ukoliko želimo da pronađemo struju u ovom kolu, smjer struje se posmatra u smjeru kazaljke na satu, pa će naša struja prema drugom Kirchhoffovom pravilu, možemo postaviti sljedeću konturu. Ovaj izvor minus R1 puta i minus R2 puta i, to je sve jednako nuli. S tim da ako je ovo na većem potencijalu, to znači da imamo ovdje veći potencijal, a ovdje je niži. Ovdje je veći potencijal, ovdje je niži, pa s tog razloga ovdje imamo minuse. Struju možemo izvesti na sljedeći način. E minus, pošto nam je struja zajednička u jednom kolu, jer imamo samo jednu konturu, ne imamo više grana, ne vidi se naša struja nigdje. Možemo struju izvesti ispred zagrade, ostavimo zagrad R1 plus R2, to je sve jednako nuli. To znači da nam je struja zapravo jednaka R1 plus R2. U ovom principu imamo zakon napad kroz otpor. I imamo struju. Evo, ovo možemo samo da uvrstimo. Struja je jednaka, rekli smo da nam je izvor 15 V. Otpori su 3 i 5. 3 plus 5. Ovo i dobit ćemo struju. I ovdje imamo 15 podijeljeno sa 8. To nam dođe otprilike 1,87 ampera. To je najprostiji primjer računanja struje. Još možemo napomenuti da ovdje imamo rednu vezu dva otpornika, a redna veza dva otpornika se računa kao R1 plus R2.